A sada će na tatami izaći predstavnici Crnogorskog Aikido saveza. Ekipu Crnogorskog Aikido saveza predvodi Predrag Burić. Tu su i njegovi asistenti Denis Reković, Edin Ramović, Aleksandar Marketanović, Velimir Vlahović, Vladimir Kočević i Časlav Vujotić. Aikido je japanska borilačka vještina koncipirana kao odbrana od neprovociranih napada. U Aikidovu ne postoji napad što ga čini jedinstvenim među borilačkim vještinama. U sistemu poluga, zahvata i bacanja koristi se energija protivnika kako bi se on savladao i kontrolisao. Kaže se da Aikido slabe čini jakim, a jake plemenitim i svjesnim svoje snage. Crnogorski Aikido savez.
Završena odlična demonstracija Crnogorskog Aikido saveza. Vidjeli ste i vi na malim ekranima, a i mi u Mediteranskom sportskom centru kako se radi ova borilačka vještina. Crnogorski Aikido savez napušta tatami, a sada će na isti izaći njemački budo tim iz Frankfurta. Možete da vidite još neke detalje sa demonstracija Aikido saveza Crne Gore, a njemački budo tim iz Frankfurta predvođen Robertom Kejserom. Članovi tima su Martin Zapke junior, Jan